S ciljem razvoja industrije i gospodarstva, otvaranja novih radnih mjesta i zadržavanja postojećih, završena je prva faza Lepoglavske poduzetničke zone. Čitava zona proteže se na ukupno 55 hektara, a poduzetnička ulaganja olakšana su subvencioniranjem kamatnih stopa u okviru programa Poduzetnik. Za kredite od 35 do 200.000 kuna godišnja kamatna stopa iznosi 8%, dok grad subvencionira 1% za uslužne i slične djelatnosti i 2% za proizvodne djelatnosti. Faza 1 je završena, mi imamo 16 hektara naše poduzetničke zone i preko 13 milijuna kuna kojeg smo uložili kako otkup zemljišta, tako i komunalno opremanje nam omogućuje da definiramo i budući razvoj grada Lepoglave. Zainteresiranim gospodarstvenicima na raspolaganju je 16 parcela iz komunalno potpuno opremljene faze 1, veličine od 2500 pa sve do 13.500 kvadrata. Svim potencijalnim ulagačima nudimo potpuno opremljeno zemljište, znači struju, vodu, plin, optiku im nudimo do njihove parcele. Grad im pruža i tehničku pomoć u dobivanju građevinske i lokacijske dozvole. Mi ćemo putem javnog natječaja još više tražiti naše ulagače. Ipak moramo znati što želimo, kakve ulagače na području grada Lepoglave da imamo maksimalnu korist. Osim subvencioniranja kamatne stope, jedna od pogodnosti je povoljan geografski položaj zone, te kategorizacija Lepoglave u brdsko-planinsko područje, što obveznicima poreza na dobit i dohodak donosi dodatne olakšice. Cijena komunalno opremljene čestice iznosi 10 eura po kvadratu, odnosno 5 eura za one koje nisu komunalno opremljene. Svaki ulagač, ako ima dobar projekt, ako ima i gotovu projektnu dokumentaciju, može već za nekoliko mjeseci krenuti sa izgradnjom na području grada Lepoglave. U kontaktu smo sa veleposlanstvima raznih zemalja u Republici Hrvatskoj kako bi što više privukli strane ulagače u Republiku Hrvatsku, to jest u grad Lepoglavu, našim ljudima omogućili nova radna mjesta, što je i cilj naše poduzetničke zone, i da dokažemo svima da je grad Lepoglava ugodan grad za život. Prva izgradnja u fazi 1 očekuje se uskoro, a za početak obavljanja djelatnosti postavljen je rok od 2 godine nakon što se potpiše kupoprodajni ugovor.